A na glavnom Zagrebačkom trgu čeka nas Martina Bolšec Oblak. Martina, čuli smo sindikaliste koji tvrde da Hrvatska ima i više siromašnih nego što pokazuju statistike. Koliko? Ne otkrivaju točne brojke, ali podsjećaju na više od 240.000 nezaposlenih osoba u Hrvatskoj. Podsjećaju na onu brojku, nažalost, svima dobro poznatu, od više od 320.000 blokiranih, i to je broj koji neprestano raste, ali na više od 22.000 osoba koji u ovom trenutku rade, a za svoj posao ne primaju plaću. Upravo zato, kažu sindikalisti, brojka siromašnih građana u Hrvatskoj zasigurno je itekako veća. U prilog tome ide jedan podatak koji smo danas doznali, to kako sve veći broj ljudi zapravo odluči svoje račune platiti kreditnim karticama kako bi dobili još barem jedan mjesec odgode prilikom tog plaćanja. A već je poznat onaj podatak Zavoda za statistiku gdje više od 1 milijun građana ne podmiruje svaki mjesec na vrijeme svoje obveze, ne plaća račune. Naravno, valja tu dodati kako zasigurno nisu baš svi zbog siromaštva. I za kraj dodajemo još i jednu, nažalost, negativan podatak kako su Hrvatska i Rumunjska u samom vrhu Europe po broju onih građana koji niti ne pomišljaju na odlazak na odmor tjedan dana sa svojom obitelji. Nažalost, ali odmor koji bi svima dobro došao, za više od 3 milijuna građana u Hrvatskoj je samo luksuz.